Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Dnevniku. Ostanite s nama. Evo što između ostaloga donosimo. Na proširenoj sjednici Gospodarskog vijeća Županijske komore Vukovar predstavljen nacionalni plan oporavka i otpornosti te sedmogodišnji plan razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Održana konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća Otoka. Za predsjednika izabran Stjepan Topalović. Jubilarna 30. obljetnica ustroja 4. bojne 3. gardijske brigade obilježena je sukladno epidemiološkim mjerama. Direktorica Turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije Rujana Bušić-Srpak je osoba godine za 2020. a dva ugostiteljska objekta u Vukovaru i Iloku među najboljima u kategoriji objekt s ponudom tradicijske hrane. Na jučer održanoj proširenoj sjednici Gospodarskog vijeća Županijske komore Vukovar predstavljen je nacionalni plan oporavka i otpornosti do 2027. godine te plan razvoja Vukovarsko-srijemske županije. Nacionalni plan oporavka i otpornosti prezentirao je Zvonimir Savić, glavni ekonomist Hrvatske gospodarske komore, ujedno i glavni koordinator izrade programa te posebni savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske za ekonomska pitanja. Istaknuo je kako će hrvatskim poduzetnicima na raspolaganju biti bespovratnih 6,3 milijarde eura te još oko 3,6 milijardi eura zajmova u razdoblju 2021-2027. godina. Na proširenoj je sjednici predstavljen i plan razvoja Vukovarsko-srijemske županije kojega je predstavila Vedrana Đojić, voditeljica odjela za istraživanje, razvoj i međunarodnu suradnju Razvojne agencije Vukovarsko-srijemske županije. Riječ je o izradi plana započetog u veljači 2019. godine, kada je Županijska skupština donijela odluku o pokretanju postupka izrade plana razvoja županije za sedmogodišnje razdoblje do 2027. čiji je rok za izradu 6 mjeseci prije isteka postojećeg planskog dokumenta, a najkasnije do 31. prosinca ove godine, do kada važi prethodna razvojna strategija Vukovarsko-srijemske županije. U izradu plana uključeni su brojni dionici, Upravni odjel za gospodarstvo i regionalni razvoj kao nositelj izrade Županijske razvojne strategije, Razvojna agencija Vukovarsko-srijemske županije koja je ovlaštena za njezinu izradu, tematske radne skupine za gospodarstvo, društvo, prostor i okoliš te upravljanje razvojem, tim za strateško planiranje, Partnersko vijeće Vukovarsko-srijemske županije te Županijska skupština. Uz plan razvoja predstoji i izrada akcijskog plana za analizu stanja koja se kontinuirano ažurira do kraja pripreme plana razvoja, kao i postupak strateške procjene na okoliš, stoji u priopćenju Gospodarskog vijeća Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Vukovar. U Otoku je danas održana konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća. Vladajuća većina u Gradskom vijeću Otoka ima 8, a oporba 5 mandata. Sukladno takvom omjeru snaga za predsjednika Gradskog vijeća izabran je Stjepan Topalović ispred koalicije HDZ, HKS, HSS te Ivan Sluganović za potpredsjednika vijeća. Gradski su vijećnici izabrali i Slavka Grgića za dopredsjednika Gradskog vijeća Otoka. Na konstituirajućoj sjednici Gradskog vijeća Otoka održanoj u dvorani poduzetničkog inkubatora za predsjednika vijeća izabran je Stjepan Topalović iz HDZ-a koji sa koalicijskim partnerima ima i većinu u Gradskom vijeću. Sudeći prema danas mirnom i radnom tonu sjednice, zavjerovati je kako će i buduće razdoblje novog saziva vijeća teći u jednakom ozračju. Istog razmišljenja je i novo izabrani predsjednik vijeća. Po ovoj konstituirajućoj sjednici mislim da nećemo imati nikakvih problema, da će biti suradnje, da nećemo imati nikakvih problema, da smo odluke uglavnom donosili jednoglasno, da se uvažavamo, ipak mi predstavljamo jedan dio građana, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadamo. Nećemo biti suparnici, nego suradnici, nastavlja Topalović, a pozitivnom razmišljenju pridružuje se i već iskusni dopredsjednik kojemu je ovo treći mandat.
Ekipa je mlada, obrazovana, potencijala ima u njima. Sa nama starijima, iskusnima, mislim da će to ići, pogotovo sa gospodinom gradonačelnikom Josipem Šarićem, koji je evo koji gosti mandat. I to bi trebalo ići. Mislim da će to biti u redu. Mogu vam reći da ćemo samo nastaviti zajedno. One projekte koje smo počeli, nastavit ćemo, a nove koje budemo mi donosili ovdje, nadamo se da ćemo realizirati. Da svima mora biti cilj boljitak otoka i Komletinaca, govori i Slavko Grgić iz redova vijećničke oporbe, a od danas i do predsjednik gradskog vijeća. Sigurno ćemo biti, ono, kako kažu, konstruktivna oporba. U cilju nam je svakako raditi za dobrobit građana otoka i Komletinaca. Podržat ćemo sve ono što smatramo da je dobro, što je u korist napretka, što je na kraju krajeva i za boljitak naših mjesta. Naravno da ćemo biti oni koji će malo propitivati stvari, ako ništa, na kraju natjerati većinu u vijeću da bolje rade. Otočki gradonačelnik Josip Šarić ponosan je na sve do sada učinjeno u gradu. Otok bilježi projekte u vrijednosti od 238 milijuna kuna, a to je, ustvrdio je Šarić, način na koji bi se trebalo razvijati sve općine i gradovi u najistočnijoj županiji. Radujem se što je ovako prva sjednica prošla ovako jednom konstruktivnom, dobrom tonu. Vjerujem i nadam se u interesu naših građana, otoka i Komletinčana, da će to tako biti i u buduće. Dakle, svi mi koji smo izabrani, ja kao gradonačelnik i oni kao gradski vijećnici, smo u službi građana i moramo raditi za dobrobit naših ljudi. Dnevni red današnje sjednice nadopunjen je sa dvije točke. Jedna od njih odnosi se na davanje suglasnosti na plan upisa u dječji vrtić Pupoljak. Riječ je o trenutno raspoloživim kapacitetima slobodnih mjesta u vrtiću te plan slobodnih mjesta u vrtiću nakon realizacije plana proširenja kapaciteta vrtića od strane osnivača. Na dan 15. lipnja 1991. godine osnovana je 4. bojna 3. gardijske brigade. Oko 1000 branitelja prošlo je kroz brigadu, a ova postrojba preuzimala je sve udarne pravce obrane grada Vukovara. 30. obljetnica ustroja 4. bojne obilježena je polaganjem vijenca na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata, no sukladno epidemiološkim mjerama, bez prisustva mnogobrojnih sudionika, za razliku od prošlih godina, kada su svečanosti uz preživjele pripadnike bojne i obitelji poginulih nazočili i predstavnici državnog vrha, grada i županije, članovi udruga i mediji. O začecima bojne i njezinu u ratnom putu razgovarali smo s predsjednikom udruge 4. bojne 3. gardijske brigade Perom Perićem, koji ističe cilj je makar simboličnim obilježavanjem očuvati sjećanje na doprinos ove legendarne postrojbe u bitci za Vukovar. Ponosan sam i sretan kad dođem sad u naš grad Vukovar i kad vidim poslije onih svih strahota kako sad grad izgleda. Imam osjećaj da na nekim dijelovima izgleda čak i ljepše nego što je izgledao. Smatram da je naša postrojba dala puno i da su naši dečki dali veliki doprinos da bi ovaj grad izgledao tako lijep kakav je sad. A ti dečki bili su pripadnici 4. bojne elitne 3. gardijske brigade, koja je iznijela ogroman teret obrane Vukovara prije 30 godina, koliko i sama bojna obilježava. Ustrojena je 15. lipnja 1991. u objektima Vukovarskog pika pored sela Opatovac. Nakon napada zrakoplovima 27. srpnja iste godine iz sigurnosnih razloga, zapovjedništvo kao i dio potpornih postrojbi preseljavaju u Vukovar, te nastavljaju popunu postrojbe braniteljima s područja grada i dijelom ljudima koji su došli u pomoć Vukovaru. Tako da je na kraju kroz postrojbu prošlo oko 1000 i nešto ljudi, ostalo je 306 koji su prihvatili sve one uvjete da se osniva, jer Zbor narodne garde, aktivni sastav, morao se, ustrojavalo je se kao prava hrvatska vojska. To je već bila okosnica hrvatske vojske. A osim svih onih neznanih dečki uz prve crte, pripadnici postrojbe bili su i neki od najpoznatijih ratnika. Primjerice 19-godišnji Luka Andrijanić, koji je na početku bitke za Vukovar srušio prve zrakoplove JNA u Domovinskom ratu. 24.8. prva dva i 27. još je jednog oštetio, a trećeg je srušio. Tako da to su bili, ali su bili neizvjesni trenuci, jer mi nismo imali dozvolu da to... I Carbanac je izdao tu zapovjed i naredio rušenje. I onda
Sve dok nismo na televiziju, na HRT-u čuli u dnevniku da gdje predsjednik Tuđman pohvaljuje Ivicu Arbana, iako smo bili veseli, ali nije bilo svejedno. Mislim, znate, ipak je to, mi smo i na oštetili zrakoplov. No veliki podvizi i bojišnica kakva je bila vukovarska podrazumijevali su i velike žrtve. Ovoj bojni je 86 ljudi poginulo u obrani grada Vukovara, ostali su bili ranjeni u logoru. U stvari nisu svi, pet ljudi nije bilo ranjeno ili da nije završilo u logoru. Ostalo je sve bilo izranjavano. Jer ovi su ljudi cijelo vrijeme bili na prvoj crti bojišnice. Mi smo bili nositelji obrane grada Vukovara. Netko je jednom rekao da je ratni Vukovar grad tisuću istina, no neosporno grad je i barem dvostruko više junaka, ratnika, liječnika, djelatnika hitnih službi i svih drugih, čija herojstva i danas žive u sjećanju njihovih obitelji, kolega i suboraca. Postavili smo dvije spomen ploče, u planu je izrada spomen sobe, imamo u pripremi scenarij za dokumentarno igranu seriju o našoj postrojbi, gdje ćemo prikazati točno gdje su naši dečki bili, kako je to razvoj događaja i to bi bilo. I imamo plan da postavimo spomenik u gradu Vukovaru za naše pripadnike. To bi nam bilo. Ja bi, ako nam budemo dobili dozvolu, ja bih tu, evo, u ovom dijelu, ispred radnje da gleda na Vuku i radničkog doma. Pa da i ovdje na granici Slavonije i Srijema bude spomen na dečke koji nisu dobili priliku vidjeti ovaj grad danas, jer su njihove kosti ostale na ulicama ratnog Vukovara, u logorima i po slavonskim blatom i ravnicom. Naša postrojba je, što se kaže, uništena u ratu, ali smo cijelo vrijeme se trudili održati sjećanje na te naše dečke i sve ostale pripadnike i rezervnog sastava i ostali postrojbi, ali većinom smo se oslonili na to da održavamo uspomenu na naše dečke koji su ovdje ostavili, položili svoje postrojbe. U Hrvatskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 96 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 8 oboljelih, izvijestio je Nacionalni stožer civilne zaštite. Trenutno je u Hrvatskoj 767 aktivnih slučajeva COVID-19, od tog broja na bolničkom su liječenju 372 pacijenta, a 28 ih je na respiratoru. U posljednja 24 sata u Vukovarsko-srijemskoj županiji zabilježena su 3 nova slučaja zaraze koronavirusom. Preminulih osoba nema, javlja lokalni stožer. Trenutno je pod nadzorom liječnika 18 osoba, a u samoizolaciji je 246 osoba. Iz Zavoda za javno zdravstvo Vukovarsko-srijemske županije pozivaju sve zainteresirane punoljetne osobe koje imaju boravište ili prebivalište na području Vukovarsko-srijemske županije, a koje se do sada nisu cijepile protiv COVID-19, da se odazovu na cijepljenje koje će biti organizirano u petak 18. lipnja od 8 do 12 sati u sportskoj dvorani osnovne škole Antuna Gustava Matoša u Vinkovcima. Cijepljenje drugom dozom bit će organizirano 16. srpnja od 8 do 12 sati, također na punktu u osnovnoj školi. Iz zavoda obavještavaju da će cijepiti cjepivom Moderna, te da je na cijepljenje potrebno ponijeti zdravstvenu iskaznicu. Odlazimo do Slavonskog Broda gdje je održana uvodna konferencija projekta Zajedno srcem, kojeg provodi udruga Zdrav život Slavonski Brod u suradnji s partnerima Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Slavonski Brod i Centrom za socijalnu skrb Slavonski Brod. Cilj projekta je unapređenjem kompetencija i zapošljavanjem u lokalnoj zajednici, povećati zapošljivost i smanjiti rizik od siromaštva teže zapošljivih žena, te povećati socijalnu uključenost i kvalitetu života starijih osoba i osoba u nepovoljnom položaju u Slavonskom Brodu. Projekt je financiran iz Europskog socijalnog fonda. Projekt Zajedno srcem, poznatijeg naziva Zaželi, na opće oduševljenje svih uključenih u projekt, nastavlja svoj rad na području Slavonskoga Broda.
Projekt je vrijednosti 1.856.865 kuna i traje ukupno 15 mjeseci. Početak projekta je zapravo krenuo pod potpisom ugovora 4. siječnja 2021. godine i završava 4.4.2022. godine. Projekt je to od izuzetnog značaja za lokalnu zajednicu, jer će se zapošljavanjem pripadnica ranjivih skupina na području Slavonskoga Broda smanjiti nezaposlenost i rizik od siromaštva, rečeno je na konferenciji, dok će se istodobno povećati socijalna uključenost i razina kvalitete života starijih i nemoćnih osoba o kojima svakodnevno brine 20 teže zapošljivih žena. Možemo reći da su te naše djelatnice i prijateljice našim krajnjim korisnicima, ponekad i medicinske sestre i dostavljačice, pomoć u kući, pomoć u njihovim osnovnim životnim potrebama i zapravo ponekad prozor u svijet. A prozor u svijet starim i nemoćnim sugrađanima sljedećih 12 mjeseci biti će Jasminka, jedna od 20 žena koja je, kako i sama kaže, dugo bila dio crne statistike Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, a koja će, zahvaljujući projektu, primati minimalnu plaću za brigu o 7 korisnika. Prekrasno mi je, osjećam radost kad dođem kod ljudi kojima treba lijepa riječ, osmijeh, druženje, šala, pomoć. A uz opuštanje, priču i šalu uvijek se nešto i odradi. Kako koji dan i kako kod kojeg korisnika, kaže Jasminka, dodajući kako starim građanima vrlo često materijalna ili fizička pomoć nije najpotrebnija, već topla riječ i malo društva. Još ako se nađe koja šalica kave ili čaja, njihov dan je već uljepšan. Nije pomoć samo u čišćenju i spremanju, nekad je pomoć i kad s nekim popričate, popijete kavicu i našalite se. A svima nama to treba. Osmijeh ne košta ništa, a znači jako puno. Zapošljavanjem pripadnica ranjivih skupina na području Slavonskog Broda smanjit će se nezaposlenost i rizik od siromaštva, što je između ostalog, rečeno je na konferenciji, i cilj samoga projekta, u kojem je Hrvatski zavod za zapošljavanje, područni ured Slavonski Brod i obvezni partner. Ono što je dobro za istaknuti je da je u ovoj drugoj fazi sve više udruga civilnog društva koje također svoj doprinos daju kroz cjelokupnu programsku šemu. Za kraj recimo i to kako je za svih 20 zaposlenih žena planirano besplatno pohađanje edukacijskog programa, čiji su troškovi u cijelosti podmireni sredstvima alociranima u okviru projekta, a koji će zasigurno snažiti radne kapacitete zaposlenih žena i samim time povećati njihovu konkurentnost na tržištu rada. Vukovarsko-srijemska županija ima brojne turističke adute kojima se pozicionirala na turističkoj karti Hrvatske. Uz prirodne ljepote ovoga kraja zemlje, bogatstvo su i njezini ljudi, osobito oni koji rade na promociji turističke ponude. Unazad nekoliko godina časopis Way to Croatia odabire najbolje u raznim kategorijama. Ovoga puta u kategoriji Simply the Best za osobu godine za 2020. nagradu je dobila direktorica turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije Rujana Bušić-Srpak. U kategoriji ugostiteljstvo, objekt s ponudom tradicijske hrane, nagrađena su i dva ugostiteljska objekta iz Iloka i Vukovara. Osvojili su drugo, odnosno treće mjesto. Krenete li od najistočnijeg grada, grada starina, Dunava i vina, zatim zastanete u gradu heroja, a potom u najstarijem gradu, gradu Dva rimska cara, prelistate Orion, a nakon toga u gradu koljevke nogometa i starih graničara doznate kako se u gušćaricu Katu zaljubio jedan industrijalac iz Engleske, poželite ponovno se vratiti u Vukovarsko-srijemsku županiju za koju se još kaže da je protkana zlatom i ponovno prelistati i upoznati svaki njezin kutak. Slavonija je doista raznolika kao destinacija u svojoj ponudi i usmjerili smo sve naše aktivnosti prije svega na rad na kvaliteti ponude u destinaciji i na intenzivnom jačanju prepoznatljivosti tih proizvoda, sadržaja, aktivnosti na turističkom tržištu Hrvatske. I upravo sve to je zalog dobrih rezultata, ali i priznanja koje dolaze od struke. Jedno tako ovih dana stiglo je i na adresu direktorice turističke zajednice Vukovarsko-srijemske županije Rujane Bušić-Srpak, koja je osvojila nagradu Simple the Best
za osobu godine. Zašto baš Rujana Bušić Srpak bi trebali pitati one koji su dodijelili nagradu, a to su predstavnici časopisa Way to Croatia i udruge Hrvatskih putničkih agencija. Riječ je o tradicionalnoj godišnjoj nagradi ovog dvojca, da tako kažem, koja se dodjeljuje na godišnjoj burzi susretu turističkih agencija i ponuđača turističke ponude. Zbog pandemije koronavirusa dodjela za 2020. godinu nije organizirana, tako će prošlogodišnjim i ovogodišnjim laureatima nagrade biti uručene u studenom ove godine u Crikvenici. Ja nisam navikla na nagrade, ja nisam puno nagrada u životu dobila, ne smatram ni da sam trebala. Ja sam se navikla raditi i funkcionirati na način da sam zadovoljna malim pobjedama i malim nagradama, a koje su prije svega ostvarenje zadanih ciljeva, projekata i rezultata koje imam pred sobom. Ovo nije jedina nagrada Simple the Best koja je otišla u Vukovarsko-srijemsku županiju. Nagrađeni su i restoran Iločkog hotela Dunav, koji je u kategoriji ugostiteljstvo, objekt s ponudom tradicijske hrane i pića, osvojio drugo mjesto. I Domestic House Lola iz Vukovara, otvoren prošle godine, koji je treći u kategoriji ugostiteljstvo, objekt s ponudom smještaja, novi projekt u turizmu. Svaka inicijativa, ideja za promocijom, za prepoznatljivošću ove destinacije pada u vodu ako nemamo partnere u realnom sektoru. I tim više mi osobito znači da su dva spomenuta objekta zajedno u 2020. nagrađeni sa mnom, zato što je riječ o doista objektima koji čine razliku na području ove županije. I mislim da su te nagrade doista vrijedne. Nisu formalne, nisu reda radi, jer iza njih, zaključila je Bušić Srpak, stoji ozbiljan rad i vizija vlasnika navedenih objekata, što od nas, dodala je, zahtjeva odgovornost i potporu jednom tako vrijednom sektoru. Obilaskom nove 3D slike na šetnici pokraj Vuke dovršeno je ovogodišnje, inače peto izdanje Vukovarta. 3D sliku naziva Lipicaner obišli su gradski čelnici i organizatori ovog poznatog street art festivala, koji je i ove godine u Vukovar privukao poznate svjetske umjetnike. Oslikali su 10 novih umjetničkih djela, a ovogodišnji Vukovar tu usto je ponudio i bogat popratni program. Inače, za 2 godine provedbe ovog prepoznatljivog umjetničkog projekta sredstva su u cijelosti osigurana iz europskih fondova u iznosu od gotovo 1,5 milijuna kuna. Ovaj prekrasni lipicanac, inače djelo njemačke street art umjetnice Marion Rutard, jedno je od 10 novih street art djela koje krase Vukovar. Načinjeni su u okviru 5. street art festivala, koji je ove godine okupio najpoznatije umjetnike 3D street art scene. Uz ovih 10 novih djela Vukovar danas krase 33 3D slike. Pa se Lipicancu na Vukovarskoj šetnici pridružio i jedan medo bosansko-hercegovačkog autora Kerima Nušanovića, a ovogodišnjih 10 novih 3D slika potvrdili su Vukovar kao grad u kojem se street art umjetnost udomaćila, pošto je teško obići njegove ulice, a ne naići na barem jedan mural. Grad Vukovar je pored mene tu inicijator same ideje. Kroz niz godina se pozicionirao kao jedna luka umjetnosti ne samo na hrvatskoj razini, već na jednoj svjetskoj razini. Baš u razgovorima grad Vukovar po broju murala, broju ulične umjetnosti je sada na broju 33, što se u odnosu na broj stanovnika i veličinu grada Vukovara pozicionirao visoko na svjetsku scenu ulične umjetnosti. Uspjeli smo ove godine unatoč COVID-u dobiti neka imena koja smo već nekoliko godina kontaktirali, tako da imamo ljude iz Rusije, Španjolske, Bosne i Hercegovine, Njemačke, Švicarske, Kolumbije. Iznimno smo sretni što na taj način, ako kažem Latvija, znači ako popunjavamo galeriju sa različitim stilovima, a također i sa različitim državama kako svijeta, tako i Europske unije. Nekima od njih ističe mrvelj, ovo je prvi festival od početka pandemije, a njihovi dojmovi toliko su dobri da su neki u Vukovaru odlučili ostati duže od planiranog. U prvom trenutku dečki završaju jedan mural, ostali su 7 dana od svom trošku duže da završe mural na jedan drugačiji, bolji način. Žele napraviti otvaranje slike za stanovnike Borovog naselja koji ih svakodnevno obasipaju gostoljubivošću i jednostavno želim se odužiti na taj način. A uz 10 novih umjetničkih djela svjetskih street art umjetnika, ovogodišnji Vukovar posjetiteljima je ponudio i bogat popratni program. Bilo je brojne popratni sadržaj poput koncerta Vatre, koncerta Mije Dimšić, raznih gostiju, raznih radionica za najmlađe naše uzraste.
Vukovar to od samog svog početka ne bi bio moguć bez čvrste suradnje s gradom i zajedničkog napornog grada s odjelom za društvene djelatnosti, ističu organizatori. A osim što je ponudio mnoštvo sadržaja i za Vukovarce i za njihove goste, peti Vukovarski street art festival potvrdio je i da manje sredine nose street art scenu u Hrvatskoj. Jedan Split zaostaje za Vukovar, jedan Zagreb i Split zaostaju za Opuzenom, koja je jedna mala sredina koja radi lude stvari. Tu je Sisak, tu je Brač, tu je Bjelovar. Znači mi kao nekakvi mali gradovi, ja inače nisam iz Vukovara, iz Slavonskog Broda sam, ali ajmo reći da je Slavonski Brod mali grad, guramo tu scenu u Hrvatskoj i činimo je prepoznatljivom. Inače, za dvije godine provedbe ovog prepoznatljivog umjetničkog projekta sredstva su u cijelosti osigurana iz europskih fondova u iznosu nešto višem od 1.495.000 kuna, a nakon dovršetka petogodišnjeg ciklusa festivala planova organizatora za budućnost ne nedostaje, dok iz grada poručuju Vukovar plovi i dalje. Jutro su u 5 sati i 20 minuta 47-godišnji muškarac skočio je sa četvrtog kata zgrade na adresi Ivana Gorana Kovačića 68 u Vinkovcima, donosi portal Novosti.hr. Informaciju o ovome događaju je potvrdio i glasnogovornik Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske Dragoslav Živković, koji je napomenuo kako se radi o muškarcu koji je stanar zgrade u spomenutoj ulici. Djelatnici hitne medicinske pomoći brzo su bili na mjestu događaja i odmah su 47-godišnjaka prevezli u opću županijsku bolnicu u Vinkovcima. Za sada su to sve informacije s kojima raspolažemo, a više ćemo znati nakon provedene istrage, rekao je Živković za portal. Prema neslužbenim informacijama, muškarac je preživio pad, no pretrpio je teže tjelesne ozljede. Vukovarsko-srijemska policija zabilježila je novi slučaj računalne prijevare putem krivotvorene mrežne stranice banke. Naime, 24-godišnjakinja iz Gunje podnijela je kaznenu prijavu u kojoj navodi kako je jučer 14. lipnja na mobitel primila SMS poruku koja joj se činila kao vjerodostojna poruka banke čiji je klijent sa zahtjevom za ažuriranje aplikacije internet bankarstva. Otvorila je poveznicu u poruci koja je vodila na naizgled vjerodostojnu web stranicu banke, gdje je potom upisala svoje osobne i financijske podatke te bankovne vjerodajnice koje je autorizirala otiskom prsta. Nedugo zatim banka ju je obavijestila o sumnjivim transakcijama na njezinom bankovnom računu s kojega je isplaćen iznos od više tisuća kuna, te je shvatila da je prevarena. Protiv počinitelja policija će nadležnom državnom odvjetništvu podnijeti kaznenu prijavu za kazneno djelo računalna prijevara. Iz policije pozivaju građane na pojačan oprez prilikom davanja osobnih i financijskih podataka, te da se informiraju o različitim vrstama internetskih prijevara i načinima zaštite. I na kraju dnevnika podsjetnik još na najvažnije vijesti dana. Na proširenoj sjednici Gospodarskog vijeća Županijske komore Vukovar predstavljen nacionalni plan oporavka i otpornosti te 7-godišnji plan razvoja Vukovarsko-Srijemske županije. Održana konstituirajuća sjednica Gradskog vijeća Otoka. Za predsjednika izabran Stjepan Topalović. Jubilarna 30. obljetnica ustroja 4. bojne 3. gardijske brigade obilježena je sukladno epidemiološkim mjerama. Direktorica Turističke zajednice Vukovarsko-Srijemske županije Rujana Bušić-Srpak je osoba godine za 2020. A dva ugostiteljska objekta u Vukovaru i Iloku među najboljima u kategoriji objekt s ponudom tradicijske hrane. I dnevnik je gotov. Hvala što ste i večeras bili s nama uz poziv da i u nastavku ove večeri ostanete uz naš program. Do sutra. Doviđenja.